mnogi koji se bore s depresijom znaju koliko je to teška bolest osjećate se kao da se kusta magla nikada neće podići kao da ste zarobljeni pod oblakom uvijek je zima a nikad božić depresija je strašna bolest duševna bolest definitivno nije šala kad god nastupi očajnički trebamo Boga. Trebamo ga da nas čuva i izbavi. Trebamo ga da nas drži blizu. Trebamo ga da nam podigne glavu. Molimo zajedno ovu molitvu za ozdravljenje u depresiji. Gospode, znam da je depresija i duhovna, i fizička nevolja. Molim te, donesi mi izlječenje. Unesi život u moje tijelo. Molim te, izlječi sve što me tjera da se stalno osjećam loše. Isus je izlječio svaku osobu koja ga je pitala za ozdravljenje. A znam da isti Isus danas sjedi na prijestolju. I tako dolazim do Tvoga prijestolja milosti i molim Te da me po Tvojoj volji iscijeliš. Molim Te da mi još jednom vratiš zdravlje. Ova depresija otkriva koliko sam ovisan o Tebi. Trebam Te da podigneš mrak koji kao da me uvijek obuhvaća. Ova depresija je podsjetnik da sam bez tebe slab i nemoćan. Ali isto tako ti zahvaljujem što daješ snagu onima koji nemaju snage. Sjećam se stiha iz Izaije, 40. poglavlje, 31. stih, koji kaže Ali onima što se u gospoda uzdaju, snaga se obnavlja, trče i ne sustaju, hode i ne more se. Vjerujem da ćeš mi, gospodine, obnoviti snagu. Ovisim o tebi, čekam na tebe, vjerujem da ćeš me ojačati. Neka tako doista bude. I neka moja molitva bude uslišana, ti se proslavi, gospode, u ovoj mojoj slabosti, u ovoj mojoj depresiji, kao pobjednik, kao onaj koji imaš vlast nad svakom situacijom. Umiri moju dušu i neka doista u tebi, gospode, nađem svoj mir, nađem ono potrebno smirenje ti budi proslavljen od sada i do vijeka amen